Proljeće je zasigurno najbolji period u godini za preuređenje stana i to upravo zbog pozitivne energije koja se stvara svuda oko nas te nas čini raspoloženim i kreativnim. Dobra volja i mnoštvo ideja koje ćete s lakoćom sprovesti u djelo odraz su proljetne euforije koju svakako treba iskoristiti. Jedna od prostorija u koju s lakoćom možete unijeti proljetni duh jest kuhinja. Ukoliko smatrate da zato nemate novca, ne brinite, jer postoji mnogo načina za promjene bez velike potrošnje. Kako biste podarili novi izgled kuhinji, možete jednostavno ukloniti vrata s vaših elemenata i šmirglati ih ili napraviti nadogradnju. Osim toga, možete ih i oslikati, posluživši se sa istom šablonom na vratima i prozorima. No vodite računa o tomu da je boja koju koristite sigurna za kuhinsku upotrebu. Potrebne su vam boje koje nisu toksične i mogu se koristiti u istoj prostoriji u kojoj se priprema hrana. Ako još niste zadovoljni napretkom, možete kupiti ili napraviti predloške koji će vaše elemente pretvoriti u umjetnička djela. Samo pazite da ne pretjerate. Nadalje, izbor podova jedan je od najvažnijih faktora ukupne estetike vaše kuhinje. Iz tog razloga bitno je dobro i dugo razmisliti prije izbora najpogodnijeg rješenja. Dok pravo drvo i laminat mogu izgledati dobro, oni se često uništavaju zbog količine topline u prostoriji. Iz tog razloga najbolji izbor su moderne pločice koje ne samo da će trajati puno dulje od parketa, već su i mnogo lakše za održavanje i čišćenje. Osvjetljenje u kuhinji može biti vrlo bitna stavka kad je u pitanju dizajn. Bitno je da cijela prostorija bude osvjetljena što je bolje moguće da biste odlično vidjeli što radite. Također to će vam pomoći da izbjegnete ozljede prilikom pripreme hrane. Tradicionalno većina kuhinja ima jedno veliko svjetlo u sredini prostorije, ali s vremenom to se promijenilo. Za najbolje rezultate bitno je ugraditi plafonjere i osvjetljenje ispod kuhinskih elemenata. Ovim se postiže više prednosti, a čitava će soba biti osvjetljena jer će osvjetljenje biti raspoređeno po prostoriji. Također se mogu ugraditi i prekidači kojima možete regulirati intenzitet svjetlosti. Promjenu u kuhinji možete stvoriti i unošenjem bilja. Za kuhinju su najpogodnije male biljke, a začinsko bilje u loncima i plitkim posudama neće pretjerano narasti, no ne morate se ograničiti samo na biljke koje služe za hranu. Kuhinski pribor, bakreni lonci i porculanske zdjele izvrsno će poslužiti kao ukrasni lonci za cvjetnice i bršljane. Za unošenje proljeća u vašu kuhinju nije vam potrebna velika količina novca. Uz pametne ideje i malo mašte, vaš kuhinski prostor može zablistati u punom proljetnom izdanju.